I dobar dan, sedmi razrede. Evo, opet vam se obraćam na ovaj način. Naravno, s obzirom da po ko zna već koji put mi ovako polako gradivo privodimo kraju, ja ću vama evo druga ocjena koju ćete dobiti, danas ćete dobiti u naputku tko će šta napraviti. Ovog puta nisu prezentacije u pitanju, nego će biti, ajmo reći, kratki prikaz nečega što vam zadam, znači što ćete sami istražiti malo. Nije ništa strašno, isto kao što rekoh već, tako da vjerujem da će ovo biti uspješnije čak od prezentacija. A iako nisu ni prezentacije bile loše. A evo, ovo je jedna od lekcija koje se upravo tiče tog drugog zadatka što ćete imati. Gospodarske i kulturne promjene krajem 19. i na početku 20. stoljeća. Lekcija nije duga, eto nešto ukratko malo o tome. Pa evo ovako, došlo je do nekih naravno promjena i u gospodarstvu i u umjetnosti i u sportu i u svim oblicima života. Taj prijelaz stoljeća iz 19. u 20. je imao dosta promjena. Na kraju krajeva moram vam naglasiti da je čak i u broju stanovništva došlo do promjena. Možda znate, vjerojatno ste ispomenuli taj podatak i to prvenstveno iz geografije, da danas u svijetu ima oko 7,5 milijardi ljudi. Znači nas stanovnika, ljudi na zemlji oko 7,5 milijardi. A početkom 20. stoljeća, znači na ovom prijelazu iz 19. u 20. stoljeće, bilo je samo 1,5 milijardu. Sad zamislite, koliki je to skok broja ljudi u zadnjih 120 godina, ajmo reći. Natalitet je bio preveliki, broj stanovnika jednostavno postao je praktički 7 puta veći nego što je bio tada. Ali pustimo sad to, vratit ćemo se sad na ono što je bilo aktualno gospodarstvo u tom periodu. Pa najprije važno je reći da je prvo 1869. godine otvoren Suezki kanal. On se gradio naravno nekoliko godina, nije to bilo u jednoj godini. Suezki kanal, vama poznat isto, učili ste iz geografije, kanal koji razdvaja danas dva kontinenta, to su Afrika i Azija. Prokopan je znači tamo u Egiptu, grad Suez je tamo, zato je nazvan Suezki kanal, leži na tom kanalu. Znači, zašto je on prokopan? Razlog je taj, eto to ste vjerojatno možda iz geografije također spominjali, da se brodovima lakše dođe iz Sredozemnog mora u Crveno i onda samim tim kroz Crveno more vrlo lakše u Indijski ocean. Znači ne moraju brodovi više raditi cijeli krug. Prije toga su cijeli krug oko cijele Afrike, zamislite, morali raditi brodovi, oni koji su htjeli iz Europe ići, ne znam, tamo za Indiju ili za Australiju ili negdje. Morali su cijeli krug raditi, znači dolje cijelu Afriku proći, koliko je to puno više dana, čak i mjeseci plovidbe potrebno za tako nešto. A ovaj Suezki kanal je to skratio, taj put, i to jako puno, iako se naravno i to putuje brodovima dosta, ali svejedno puno manje nego prije prokapanja tog kanala. Isto to, evo, imamo i Panamski kanal koji je 1914. godine otvoren. I on se gradio nekoliko godina. Njegova gradnja je počela tamo 80. godina 19. stoljeća. Znači on se gradio dobrih skoro 30 godina, ako se ne varam, tako nešto. I on je isto veliku revoluciju u plovidbi, napravio. Zašto? Znamo svi da se Panama, mislim, ako ste učili iz geografije, Panama je prva država koja povezuje, ajmo onako reći, tu neku Srednju Ameriku, odnosno Sjevernu Ameriku i sa Južnom Amerikom. Odmah ispod Paname je tamo, ko što neki možda znaju koji su vrsni geografi, Kolumbija, koja već spada u Južnu Ameriku, a Panama već je u Sjevernoj Americi službeno kao takvoj. I normalno to je bilo, kopneni put je bio tamo koji je to povezivao, te dvije Amerike. I sad zamislite, brodovi koji su htjeli također ići iz Atlantskog u Tihi ocean i obrnuto, jer znamo da je Atlantski ocean s ove zapadnije strane Paname, a sa istočne strane Paname je Atlantski ocean, Tihi je s ove zapadne. A što je tu bitno reći? Bitno je reći to da je sad taj kanal upravo omogućio, isto skratio put.
Znači, brodovi više nisu morali cijeli krug dolje raditi oko Južne Amerike, nego su jednostavno znači, kroz taj kanal, eto, svega možda nekoliko sati plovidbe, bi odmah prešli iz jednog oceana u drugi. Također, neka znanstvena i tehnička dostignuća su isto tu bila, koja su omogućila, sve te kompletan razvoj industrije i promjena u gospodarstvu. Promet se razvio i tekako, evo sad sam spominjao upravo taj pomorski promet, došlo je do razvoja, eto dolazi do pojave i sjetite se, učili smo aviona, znači leta, kasnije se tijekom 20. stoljeća razvija i taj zračni promet, a isto tako dolazi do razvoja željeznica. Znači pruge se grade masovno u brojnim državama, znači u brojnim državama se jedan kraj države s drugim povezuje vrlo brzo na taj način, što cestovno, što željeznički, pogotovo ne velike države poput Rusije, poput SAD-a, Kanade i tako dalje. Znači jednostavno razvoj prometa to omogućuje da se ne samo države povezuju, odnosno ne samo unutar države, da se dva mjesta povezuju koja su udaljena, nego dolazi do povezivanja i brojnih država, znači na taj način koje nisu imale toliku dostupnost jedan drugoj prije toga. A danas ne moram spominjati, vama je već to poznato, da je to tako omogućeno, eto, još više nego prije, pogotovo sa zračnim prometom, gdje sjedneš u avion, odeš praktički gdje god hoćeš, u vrlo brzom periodu dođeš do odredišta. Eto, dakle, to je nešto u gospodarstvu otprilike najvažnije bilo na tom prijelazu. Imamo umjetnost i sport. I tu imamo neke promjene, naravno. A dobro, sad tu neću, zaista duljiti, to ćete isto opet iz književnosti, iz hrvatskog jezika spominjati, možda nešto usput, jer brojni stilovi umjetnosti, odnosno u književnosti, i ne samo u književnosti, nego i slikarstvu, kiparstvu i općenito u kompletnoj umjetnosti, znači brojni stilovi se javljaju, koji i prelazi iz jednog stila u drugi, i ne samo to, nego čak i dva stila istovremeno su negdje postojala, poput realizma, naturalizma, historicizma, moderne, secesije, impresionizma. Da sad ne nabrajam, eto, to su sve, samo sam ovako ukratko tu naveo te stilove što ćete upamtiti, ne morate znati posebno svaki sada objašnjavate, jer to je zaista već gradivo koje je i gradivo srednje škole, više ko bude išao gimnaziju, o tome će više tamo nešto spominjati. Konkretno je to realizam, ko što sama riječ kaže, vidite i sami da to predstavlja, znači u književnosti konkretno, znači opisivanje nekih realnih pravih činjenica stvari. Naturalizam, to je prirodno stanje, kao kompletan prikaz ne samo prirode, kao prirode, pejzaža, nego prirode kao u smislu i čovjeka u prirodi, znači i čovjeka koji je suočen s raznim problemima i situacijama, znači to neki, pravi realistični prikaz isto. Historicizam, znači naglasak na povijesti. Moderna, to vam je isto, učit ćete i to, pogotovo u srednjoj školi, u gimnaziji ako bude išao, gdje ćete vidjeti, znači dolazi do razvoja, to je jedan taj stil književnosti, odnosno razdoblje u književnosti, a i secesija i impresionizam, ko što sama reč kaže, ovaj impresionizam vam je poznat, to je impresija, znači neke u slikarstvu posebno zastupljeno, znači slike gdje je čovjek impresioniran, tim nekim bojama, tonovima i tako to već ide, ali ne mora, ništa to, samo nabrojati otprilike to realizam, naturalizam, historicizam, ništa dakle više o tome za sada. Što se tiče sporta, u sportu već imamo jednu veliku promjenu, odnosno povratak na staro, ja bih to rekao. Zašto? Pa učili ste još davno u 5. razredu, neko od mene, nisam ja tada bio, ali učili ste tada u 5. razredu da su prve olimpijske igre održane u antičkoj Grčkoj, 786. godine prije Krista to je bilo. Znate da su Grci voljeli, svake 4 godine su održavali te olimpijske igre, koje su uključivale razne utrke konjskih zaprega, bacanje diskova, hrvanje i sve ostalo, da sad ne nabrajam.
I naravno sve je to nestalo, eto, praktički kak je antička Grčka nestala, samim tim je, te igre su se nekako, ajmo to tako reći, ugasile. Ali eto, krajem 19. stoljeća dolazi do ideje da se te igre ponovno održavaju. Kao što znate danas isto, naravno da se svake 4 godine, barem oni koji prate sport više, da se svake 4 godine održavaju olimpijske, ljetne olimpije. Imamo i ljetne i zimske, ali ovaj naglasak na ljetnim olimpijskim igrama koje se održavaju svake 4 godine. Evo ovako konkretno, prve te moderne olimpijske igre, zašto sad ovdje pišem moderne, kao što se sad spomenuo, već su održavane bile u Antici, u Grčkoj, isto su održane u Grčkoj, nije slučajno, namjerno su isto održane u Grčkoj, znači u Ateni 1896. godine, namjerno su održane tamo kao po uzoru na samu tu antičku Grčku gdje su i one stare olimpijske igre bile prve održavane. Isto tako, čovjek koji je zaslužan, to je bio Pierre de Coubertin, on je pokrenuo te prve moderne olimpijske igre. Eto, tako da od te 1896. pa nadalje svake 4 godine se održavaju olimpijske igre. Ne u Ateni, naravno, prve su bile te u Ateni, ali u raznim gradovima svijeta. Važna parola tih olimpijskih igara je bila važno je sudjelovati, a ne pobijediti. I znači ne samo u olimpijskim igrama, zato ste parolu čuli, to onako i na samim natjecanjima školskim ili bilo kakvim ili bilo gdje, općenito gdje ste se natjecali u bilo kakvom sportu ili bilo čemu, uvijek će vam neko reći važno je sudjelovati, a ne pobijediti, sad, postoje ljudi koji slijede obrnuto, znači važno je pobijediti, a ne sudjelovati, ali eto, uvijek je nekako, ja mislim, ipak ova parola bitna, važnije ovo da je važnije sudjelovati, zabaviti se u nečemu nego, ne znam, slijepo slijediti ili normalno se boriš za pobjedu, ali svejedno opet treba ne možeš uvijek pobijediti, Tako da je ta parola nastala u tim olimpijskim igrama. A vidite ovdje ovaj znak, ovo vam je znak olimpijskih igara, naravno bez ovih kontinenata. Zamislite, bez ovih kontinenata, znate da su ovi kao prstenovi. Znak olimpijskih igara, plavi, žuti, crni, zeleni i crveni prsten. Plavi predstavlja Europu, kao što vidite, žuti predstavlja Aziju, crni Afriku, zeleni Australiju, a eto crveni predstavlja Sjevernu i Južnu Ameriku. Eto dakle, što se tiče ove lekcije, zapravo to vam je toliko to. Vaš je zadatak prepisati naravno ovo u vaše bilježnice. Eto, to vam je za prvi sat, za drugi sat će biti jedna nova lekcija. Nadam se eto da ste razumjeli, zapravo siguran sam da jeste i eto, uskoro ćete me opet čuti u sljedećoj lekciji.